Dragi prijatelji, volite li zabavu? Ako je tako, onda ne smijete propustiti ovaj veliki međunarodni karneval. Treći kulturni i umjetnički karneval Kine i sredine istočne Evrope. Od 2017. godine ovaj je karneval uspješno održan već 2 puta, a postao je divna platforma za kulturu i umjetničku razmjenu između Kine i zemalja srednje i istočne Evrope. Mislim, ste već osjetili živahnu atmosferu iza mene i ja jedam čeka. Pa sada, let's go! Na ovogodišnji karneval u Pekingu stiglo je više umjetničkih skupina iz 9 zemalja srednje i istočne Evrope, odnosno Srbije, Hrvatske, Slovenije, Rumunjske, Bugarske, Grčka, Mađarske, Slovačke i Bosne i Hercegovine. Priča se da ovdje danas ima mnogo delicija. Nos mi već ladi, a želudac jedva čeka. Pogledajmo! We basically making hot dogs. Another one is like the Serbian meal is like mixed meat with lamb and the pig all together. How do you feel about this activity? I mean, it's over my expectation. It's like I didn't think it's gonna be that much, you know. So we like already like 3 p.m. and we're almost already sold out. So we don't need to prepare that much. Ali ovdje je moj prvi put da probam srpski ćevapić, ali nisam sigurna ako to je dobro ili ne. Hajdemo. Rošteli, meso. Naravno, tu nije samo ukusna hrana, već i mnoge aktivnosti nematerijalne kulture baštine koje čekaju da ih doživite. Postoji mnogo ukusnih i zabavnih stvari ovdje. Atmosfera je super! Čekaj malo, što je tamo tako uživo? Pogledajmo zajedno. Zovem se Mario Zovko, pjevač sam iz Bosne i Hercegovine i evo, jedva čekam da vam se lijepo predstavim. To je bio taj neki put, znači direktno službeni poziv da predstavljam svoju zemlju Bosnu i Hercegovinu i zaista mi je velika čast. Evo, prva pjesma je kineska pjesma, tako je, kineska balada, jedna jako poznata kineska balada, nju pjevam prvu. Četvrta je moja autorska pjesma koju sam napisao za Manchester United nogometni klub koji broj fanova u Kini je ogroman tog nogometnog kluba. I 5. točka je performansa, imitacija svjetskih poznatih glazbenika, tako da evo, pa vidjet ćemo kako će to biti. Wow, jedva čekam. I ja isto. Znači ja sam Teja Lončar, inače rođena sam u Zagrebu i evo tu sam sada u posljednjih nekoliko godina sviram sa ovim svojim bendom. Danas smo evo svirali jednu hrvatsku pjesmu od naše fenomenalne Josipe Lisac. Svaki puta kad trebam pjevati nešto hrvatsko, mislim da je skoro uvijek ona. Što misliš o događaju danas? Događaj je fantastičan. Prekrasno je vrijeme, sve je jako profesionalno, evo ja sve pohvale. Bilo mi je fantastično, sve je prekrasno. Zapravo mi je jako drago da neki bendovi dolaze iz Srbije, vidjela sam iz Bugarske. Drago za vidjeti da konačno nakon pandemije imamo nekakve događaje, da se nešto dešava. Hrana, kultura i umjetnost uvijek su najbolji mostovi koji povezuju ljude različitih sredina. Prošle su 4 godine i nakon što smo prebrodili razne poteškoće, konačno imamo priliku ponovo se okupiti ovdje.
Mi ljudi s različitih kontinenata ponovo smo se povezali i vjerujem da će naše prijateljstvo s vremenom biti sve dublje i dublje.